70 i 3. 3 Næsto smieti. Må det noget? Smiges li već voziti auto? Må du allerede køre bil? Smiges li već piti alkohol? Må du allerede drikke alkohol? smiješ li već sam putovati u inozemstvo? Må du allerede tage alene til udlandet? Smijeti. Måtte. Smijemo li ovdje pušiti? Mo vi ryge her? Smije li se ovdje pušiti? Mo man ryge her? Smije li se platiti kreditnom karticom? Mo man betalit med kreditkort? Smije li se platiti čekom? Mo man betalit med šek? Smije li se platiti samo gotovinom? Moment man kun betalit kontant? Smije li telefonirati? Må jeg lige ringe til nogen? Smiem li pitati? Må jeg lige spørge om noget? Smiemli li nešto reći? Må jeg lige sige noget? On ne smije spavati u parku. Han må ikke sove i parken. On ne smije spavati u auto. Han må ikke sove i bilen. On ne smije spavati na željezničkom kolodvoru. Han må ikke sove på stationen. Smijemo li sjesti? Må vi sætte os ned? Smijemo li dobiti jelovnik? Må vi få spisekortet? Možemo li platiti odvojeno? Må vi betale hver for sig?